Ja sam Ivan Anton Čegec, dolazim iz Svetog Ivana Zeline i osvojio sam treće mjesto za najboljeg mladog poljoprivrednika za ovu aktualnu 2023. godinu u Republici Hrvatskoj po izboru Jutarnjeg lista. Hvala. Kako vi vidite perspektivu hrvatske poljoprivrede? Perspektivu? Pa ona se nalazi na veoma nezgodnom položaju. Ako mi kao pojedinci ne poduzimo nešto što bi dogodile, da bi se dogodile neke drastične ili promjene koje bi donijele dobrobit naše poljoprivrede, onda bez toga ne možemo ništa, bez toga nema budućnosti. Zato je trebamo ljude, dosta naši to mladi, da ih potaknemo da se bore, da ne odustanu, jer to nam jedino preostaje, naša zemlja. I ja vidim budućnost ako se okrenemo održivoj poljoprivredi, koja je ujedno jedino održiva, to jest biodinamička poljoprivreda, i bez toga ništa. Koliko je bitna edukacija studenata za budućnost? Itekako je važna, jer donosi ne samo znanja koja može donijeti univerzitet i sve ostalo. Vrlo je važno zapravo uvijek, nakon završetka studija, uvijek treba se usavršavati. Bez obzira bilo to bilo koje polje, bilo da je medicina, bilo da je bilo šta drugo, uvijek je važno biti u korak s vremenom, jer na taj način uvijek možemo doprinijeti svom vlastnom gospodarstvu, a i čak i kvaliteti proizvoda koje zapravo se ovisno koje gospodarstvo bavi, bilo da je stočarstvo ili ratarstvo ili vinogradarstvo.